U emisiji 5x5 pogledajte. Općina Križ obilježila svoj dan. Grad Sisak i Sisačko-moslavačka županija provode projekt Jačanje socijalne uključenosti za osobe oboljele od Alzheimerove bolesti. Grad Grubišno Polje raspisao natječaj za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. Župan Zagrebačke županije Stjepan Košić obišao završne radove na sanaciji županijske ceste od Jastrebarskog prema Volaviju. Općina Križ prošloga je tjedna obilježila svoj dan. To je bila i prilika da načelnik predstavi postignuća u proteklom jednogodišnjem razdoblju, ali i da najavi projekte koji se planiraju u skorijoj budućnosti. Ono što sam posebno ponosan, asfaltiraju se, održavaju komunalna infrastruktura i određeni objekti koji datiraju još prije 40, 50 i 70 godina. Smatramo da nam je to na neki način dužnost i obaveza, poglavito u onim naseljima gdje imate samo asfalt ili eventualno društveni dom koji je na neki način jedino mjesto okupljene da li vatrogasaca ili stanovnika tih naselja. I to je odgovornost i obaveza koju ćemo činiti dalje. Dakle, značajna sredstva se ulaže i u prometnu i ostalu komunalnu infrastrukturu, ali tu ste mogli vidjeti dakle, da lovimo korak s vremenom, dakle i Wi-Fi i ove pristupne točke, polako lovimo korak sa novom tehnologijom, doduše tehnologijom koja već jasno rasprostranjena u svijetu, ali koristimo sve blagodate i natječaje da bi mi bili u korak s tim vremenom. Dječja igrališta za naše najmlađe, projekt dječjeg vrtića o kojem smo govorili na prošloj sjednici vijeća i evo pokušavamo objediniti sve segmente na neki način ove lokalne zajednice gdje gledamo da zadovoljimo one najmlađe, njihove roditelje i one najstarije. Ulažemo i u našu crkvu koja ovdje dominira u samom strogom centru, puno povijesnih cjelina i infrastrukture koje čine dio našeg kraja zbog kojeg smo ponosni, ali koji isto tako zahtijevaju i velika ulaganja. Osim toga, mogu po prvi puta reći, ispalo je da je tempirano, ali tako je ispalo, da po prvi puta pokušavamo dakle, ostvariti i nešto na polju gospodarstva i poduzetništva. Eto, nakon godinu dana pregovora sa jednom multinacionalnom kompanijom, a to je Lidl Njemačka, odnosno Lidl Hrvatska, iskazan je dakle, namjeravani zahvat da zaživi u našoj poduzetničkoj zoni. Mogu s ponosom reći da smo bili u konkurenciji igri sa nekoliko velikih gradova, kako u Hrvatskoj, tako i Sloveniji, i da smo uspjeli na neki način u sve one naše olakšice i benefite koje smo njima ponudili, ostvariti da investicija koja je vrijednosti od 75 milijuna eura dođe u našu poduzetničku zonu. To je bilo nezamislivo do prije godinu dana i svih prethodnih godina. Dakle, ono što je naglasak, a to je da smo inzistirali u pregovorima na zapošljavanju lokalne radne snage, na održavanju objekata isto tako od strane lokalnih gospodarstvenika i poduzetnika. Ako govorimo o brojkama, onda ću vam samo reći dvije stvari, a to je da ispregovarani komunalni doprinos i sporazum koji smo potpisali sa tvrtkom Lidl iznosi 18,5 milijuna kuna. Nakon izgradnje objekata u općinski proračun bi se nakon 3 godine, nakon što isteknu pogodnosti, u općinski proračun trebalo slijevati oko 1 milijun kuna komunalne naknade. Projekat velik 60.000 kvadrata, visina jedne osmerokatnice i ponosan se zaista, evo i pohvaljam i općinsko vijeće što je pri donošenju jednog takvog prijedloga odluke koja je prethodila potpisivanju sporazuma donijela jednoglasnu odluku, a na tome zasigurno nećemo i stati. Dakle, prema mojim informacijama, ovaj istočni dio Zagrebačke županije postaje sve primamljiviji investitorima. Ovo nam je dobra ulaznica, dakle, i za privlačenje novih takvih investicija, što je po mojoj osobnoj prosudbi i percepciji, dakle, jedan od onih, kao što se vrlo popularno zna reći, demografskih mjera u smislu osiguravanja egzistencije, dakle, lokalnom stanovništvu, možda i doseljavanju nekih novih stanovništva i zasigurno da će se raditi i dalje i već su u tijeku neke slične aktivnosti. Općina Križ ne ulaže samo u komunalnu infrastrukturu, treba ovdje istaknuti i spomenuti, a to je onaj novac poreznih obveznika za šta se još izdvaja. Pa ću tako napomenuti, dakle, da općina Križ, s obzirom da smo ponosni dio tog ruralnog dijela županije,
ulaže zadnje dvije godine, svake godine iz općinskog proračuna oko skoro 700 tisuća kuna za potpore male vrijednosti u poljoprivredi za OPG-ove. I sami ste vidjeli da u segmentu poljoprivrede smo već povukli određena sredstva, gdje smo izgradili jednu mini tržnicu, gdje radimo na kratkom opskrbnom lancu, gdje pokušavamo isto tako na jednoj lokaciji imati promociju i plasman proizvoda, dakle i prerađivača poljoprivrednih proizvoda, e-špajza kao online platforma itd. Školstvo, obrazovanje je isto ključan i bitan dio svake lokalne zajednice, pa tako ću reći da općina Križ preko 600 tisuća kuna izdvaja za 75% sufinanciranje prijevoza srednjoškolaca od mjesečne karte, za sufinanciranje udžbenika za drugu godinu po redu, mogućnost korištenja produljenog boravka, za financiranje školske sportske dvorane za zajednicu sportskih udruga, za slabije i socijalno ugrožene djecu, dakle sufinanciranje prehrane itd. Stipendije su tu dakako. Sport 1,1 milijun kuna, vatrogastvo isto tako preko 680 tisuća kuna i civilna zaštita. I to su neke ključne odrednice koje su bitne po meni za napomenuti. Programsko razdoblje koje nas slijedi, 2021-2027, dakle mogućnost korištenja i europskih fondova na koje ćemo inzistirati dalje. Izrada nove strategije općine Križ, dakle u kojem smjeru i na koji način kročimo dalje. I dalje potpora svih onih institucija koji nas pratili dalje kroz naše projekte i inicijative da se sufinancira, kojima se ujedno i ovim putem zahvaljujem. Dakle, to su i ministarstva i Zagrebačka županija koja nas prati stalno. Jačanje socijalne uključenosti za osobe oboljele od Alzheimerove bolesti, članova njihovih obitelji kao i stručnjaka koji rade na tom području, cilj je u Sisku predstavljenog projekta Živimo s Alzheimerom. Projekt je vrijedan 1.500.000 kuna, nositelj je Dom za starije i nemoćne Sisak, a partner Sisačko-moslavačka županija. U uvodnoj konferenciji projekta nazočio je i Sisačko-moslavački župan. Kao partner u ovom projektu, evo, izuzetno sam sretan da možemo zajednički unaprijediti brigu o našim starijim osobama, a u ovoj županiji od 172.500 stanovnika, koliko je bilo po popisu 2011. godine, mi imamo 35.000 stanovnika starijih od 65 godina. Dakle, jedna velika populacija, ako bi gledali da vjerojatno ovog trena županija nema 172.500, nego vjerojatno 10.000 manje, pa možemo reći gotovo blizu jedna trećina našeg stanovništva je stariji. Među tih 35.000 stanovnika starije životne dobi puno je, iznenađujuće puno je upravo osoba koje boluju od demencije, od Alzheimera ili nekih drugih bolesti današnjice koji su veliki problem prije svega obiteljima, ali i cijelom društvu. Pa s te strane, već duži niz godina, a ja ću reći, evo pomalo se bliži 6 godina mog mandata, da smo odmah na samom početku počeli sa velikom brigom i na neki način i nekakva obećanja predizborna i ona u jednom, u drugom mandatu su bila briga o starijim osobama u našoj županiji. Nikada ne smijemo zaboraviti tu brigu. Naravno da prije svega prioritet su mladi, školstvo, odgoj, mladi, to je jedna briga, ali itekako veliku brigu, pa reći ću i znatna sredstva, ulažemo u brigu o starijim. A evo, prije nego se dotaknem i osvrnem nekoliko rečenica reći o ovom projektu, reći ću, evo ovih nekoliko godina, mi imamo sada 3 doma za starije nemoćne u našoj županiji, naš Sisački dom i Petrinski, evo prije 3 godine otvoren je i novi dom za starije nemoćne u Glini. U vrlo visokoj fazi realizacije i projekt, odnosno projekt je završen, građevinska dozvola dobivena,
za dom za starije nemoćne u Kutini. Na tom području, što se tiče institucija, dakle tih domova, nam pomalo ponestaje prostora, odnosno nemamo ni jedan, možemo reći službeni ili javni dom za starije i nemoćne, imamo privatnih, naravno, domova koji skrbe o našim starijim. Ali, evo, reći ću i to da, evo, prije, prošli tjedan smo također imali jednu početnu konferenciju, uvodnu konferenciju, jedan također projekt, gotovo iste vrijednosti našeg Centra za socijalnu skrb ovdje u Sisku, gdje, evo, mobilni timovi tog našeg centra će isto obilaziti naše obitelji, naravno skrbiti o starima, ali evo prije svega briga o obiteljima. Obitelj je temeljna jedinica društva i veliku pažnju itekako polažemo u naše obitelji. Pa evo s te strane i vi ovdje, članovi obitelji koji imate u svojim, dakle, obiteljima bolesnih od Alzheimera, itekako ovaj projekt će pomoći vama u pristupu s takvim osobama. Vjerujem da ova bolest nikoga ne može ostaviti ravnodušnog, ali ne možemo ni propustiti da same obitelji vode brigu o oboljelim od demencije, nego evo pokušavamo kroz ovakve projekte provesti kvalitetniju skrb, ali i obučiti osoblje našeg doma i sve ostalo koje će itekako onda znati kvalitetnije voditi brigu o takvim osobama. Danas je bila prva edukacija. Vjerujem da naredne edukacije i sve ono što će kroz ovaj projekt biti provedeno, da će biti jedan doprinos kvalitetnijoj skrbi bolesnih od demencije. Također, prije, pa evo, možda i mjesec dana, ovdje je ravnateljica naše bolnice, neuropsihijatrijske bolnice u Popovači, Marina Kovač, otvorili smo i dnevnu bolnicu oboljele od demencije u Ravniku, gdje imamo također stručni tim liječnika i svih ostalih koji su potrebni, evo, za kroz dnevne bolnice da provodimo brigu o bolestim od demencije, Alzheimera ili sličnih bolesti. Vjerujem i kroz ovaj projekt, uglavnom uključeni ste svi vi, da ćemo itekako uspjeti realizirati ono sve što je predviđeno, ovi ciljevi, ali evo svakako vrijedan doprinos je opremanje, dakle, kao što je ravnateljica rekla, novih prostorija naše bolnice, odnosno našeg doma, gdje ćemo imati 5 dvokrevetne i 4 jednokrevetne sobe za smještaj, dakle za stalni smještaj 14 korisnika oboljelih od demencije ili Alzheimera. Dakle, velika je to stvar i vjerujem da na ome nećemo stati, jer evo planiramo proširiti i ovakve mogućnosti i u ostalim našim ustanovama i u domu Petrinja, tu su ravnateljice iz Gline, a evo vjerujem da ćemo uspjeti pronaći sredstva, radimo na tome za izgradnju novoga doma za starije i nemoćne u Kutini zajedno sa gradom Kutina. Grad Grubišno Polje raspisao je natječaj za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, kojemu 25-godišnji zakup nudi gotovo 260 hektara na području 12 katastarskih općina. Kakav se interes poljoprivrednika očekuje, rekao nam je gradonačelnik Grubišnog Polja Zlatko Mađeruh. Pa mi imamo program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem koji se uređuje. Najveći onaj dio koji je bio čist, to smo već odavno riješili, a sad su ostale manje parcele na području grada, koje u dogovoru i sa Ministarstvom poljoprivrede i sa pravosuđem definiramo i sa Hrvatskim šumama, jer su neki dijelovi su i pod ušli u gospodarsku osnovu Hrvatskih šuma, tako da dosta je to kompliciran postupak, dugo na tome radimo, kako oslobađamo, odnosno kako određeni dio rješavamo, tako i raspisujemo natječaj vezano, sad najprije vezano za zakup, za dugogodišnji zakup, a uskoro ćemo izaći
i sa onim što je vlasnički rješeno sa prodajom. Odjel isključivo imamo osobu koju smo zaposlili u odjelu koja se isključivo bavi poljoprivrednim zemljištem i cilj nam je da što prije i što više zemljišta damo u opticaj u onom smislu, prije svega tu mislim na naše OPG-e koji se bave ili su u prioritetu, koji se bave nekom drugom djelatnosti, kako bi kroz to zemljište ostvarivali neku dodanu vrednost na području grada. Ono što je zapravo problem u brojnim općinama i gradovima je rascjepkanost. Zemljišta neke su postale, da kažem, ono je zakrčene, ima tu jako puno posla, pa evo kako je to? Pa to je i kod nas. I kod nas je problem, ali gledamo da sad najprije rješavamo onaj dio koji je čist. Jel, u drugom dijelu ćemo, i taj je evidentiran i na njemu ćemo raditi, ali on sa sobom nosi nekakve druge vrednosti, jer ono što je zaraslo, što nije bilo obrađivano, pitanje je da li će uopće i imati kupca. Jel? Jer, kažem, ne radi se o nekim interesantnim velikim površinama, uglavnom su to rascjepkane parcele, interes postoji, jer susjedi su zainteresirani. Jel? Tako da, nadam se da sve to što radimo da ima interesa za to zemljište. Uz ovo poljoprivredno zemljište grad i unatoč znamo da ima financijskih problema radi ove korona krize, no poljoprivrednici ove godine nisu ostali zakinuti za svoje mjere. Nisu i mjere su realizirane. Mislim da je još nešto ostalo, neiskorištenih sredstava, to ćemo, ali nismo htjeli, evo, nismo tu uskraćivali, nismo rezali, najviše smo rezali udrugama, jer rad udruga je bio i blokiran jedno vrijeme i tako da je prošlo pola godine da udruge i nisu radile, pa tako smo nešto, ne znam, 100.000 kuna smo smanjili onaj iznos za poticanje rada udrugama jer nisu imale aktivnosti, ali u isto vrijeme smo ih ostavili smo onaj drugi dio, ne smijemo ih ugasiti, one i dalje imaju nekakve troškove, tako da evo, mislim da nismo ništa zaustavili što se tiče financijskih potpora, a uskoro ću izaći sa kompletnim potporama koje je grad dao od nabavke knjiga, od financiranja OPG-a, poduzetnika, olakšica koje smo poduzećima napravili što se tiče komunalne naknade. Na kraju imali smo još i određenih troškova, vrtić nije radio, plaće su morale ići i tako dalje. Tako da je to jedan veliki udar na naš proračun, ali pokušavamo evo, sve izvući da zajednički podijelimo ovu krizu, a vidite da pokušavamo i sa investicijama ostati ono što smo zacrtali da ih provedemo. Razmišljamo da ćemo to premostiti sa nekakvom pozajmicom, odnosno kreditom, ili pozajmicom, moram vidjeti u financijama kako ćemo to nazivati, ali uglavnom imamo već i nekakvi načelni dogovor sa bankom da premostimo taj dio kako ne bi zaustavili i ove druge investicije koje smo evo zacrtali u ovoj godini. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić zajedno sa suradnicima obišao je završne radove na sanaciji županijske ceste od Jastrebarskog prema Volaviju, a također i radove na uređenju parkirališta kod osnovne škole Ljubo Babić u Jastrebarskom, vrijedne 2.100.000 kuna. Tom prilikom osvrnuo se na vrijedne investicije koje se odvijaju na području grada Jastrebarskog. Pozdrav svima, dobrodošli na evo, jedno gradilište koje kad završi bit će izvrsni parking za 63 vozila, ali posebno za 5 buseva. Bit će jedna nadstrešnica sa ne znam, dužine 18 metara, tako da će i dolaz i odlaz đaka u škole biti daleko kvalitetniji i bolji. A ono što je najbitnije, evo i ravnateljica je rekla, sigurnost učenika bit će daleko na jednoj višoj razini. Ovaj projekt je vrijedan 2.100.000 kuna. Evo, ono, moje informacije su da će biti do 15. listopada gotov. Radovi su u punom jeku. Nadam se da će to tako i završiti.
Ali ono što je najbitnije, čuli ste da Zagrebačka županija niz godina ulaže kako u ovu osnovnu školu, ali rekao bih i 8 područnih škola, od adaptacije do sve opreme koje su nužne kako bi evo đaci bili u uvjetima 21. stoljeća. To dokazujemo ulaganjem u školstvo i županija čini mi se da je u odnosu na mnoge druge županije što se tiče kapitalnog ulaganja sa najvećim iznosima, a time onda znači, gradimo značajni broj škola, dvorana. Ja ću pokušati to sad objediniti sa onom što sigurno žitelji Jaske očekuju, a to je nova škola koja, ne kažemo da neće biti, ona će sigurno biti, ali ovog časa ne mogu reći da će biti sutra. Reću što se trenutno događa. Događa se to da određeni odnosi koji se sada događaju praktički su političke naravi i da SDP u Jaski politizira ovu temu na način da bi evo prikazao ili blatio i županije i župana osobno. A ja ću reći da ja volim govoriti o ciframa i brojkama koje se ovdje ulažu u Jasku u cjelini, a to je od kad sam župan u školstvo na području evo, grada Jastrebarsko uložili smo preko 40 milijuna kuna. Da su trenutne potrebe takve da za izgradnjom i dogradnjom škola i dvorana bilo negdje nužno imati 500 milijuna kuna, onda bi vjerojatno te potrebe zadovoljili. Ukupni proračun je tek 380. Mi smo evo, digli kredit kako bi gradili škole i dvorane. No međutim, moram reći da to da praktički pored toga za ovu izgradnju, osim decentraliziranih sredstava koje dobivamo iz države, a to je za osnovno školstvo 5 milijuna kuna na godinu. E sad računajte koliko godina treba da bi sagradili jednu školu ili jednu dvoranu. Jasno da županija značajno ulaže sredstva iz svog proračuna, ali u dosta situacija i naši gradovi čak i općine. Na način da zajedno sufinanciramo, u nekim vremenima ranijim bilo i to da su određene institucije, nadam se da to novoj omotnici će biti tako da će se u financijskoj omotnici 2001. do 2007. iz europskih sredstava moći graditi škole i dvorane. Do sad to nije bilo i onda jasno da dinamika potreba nije bila onakva kakva bi trebala biti, a posebno ono što vlada na čelu s premijerom želi i traži da uskoro vrijeme postanemo evo, ili imamo škole za jednosmjensku nastavu. Ovog časa to nije slučaj. Reći ću i to da sufinanciranje su učinili mnogi gradovi, jedan od tih je jasno Ivanić grad koji športsku dvoranu su financira sa 50%, mi 50, novu u ovoj godini opet 50-50. Grad Sveta Nedelja također čak i više od 50%. No moram reći da grad Jastrebarsko ne sufinancira s nijednom lipom i da do sad ova vlast u gradu Jastrebarskom ne sudjeluje u gradnji ni škola ni dvorana. Ono što se činilo i što se dogodilo je sufinanciranje 2008. godine u izgradnji športske dvorane srednje škole sa 50%, ali tada je vlast bila od strane HSS-a, odnosno gradonačelnika Borisa Klemenića.